Hvaljen Isus Marija, sve vas lijepo pozdravljam, čestitam današnju obljetnicu. Budući da je specifična okolnost da se nalazimo, nazvao bih, čudnim vremenima, želio bih nas podsjetiti na riječi Pape Franje kad je molio za spas svijeta nedavno, gdje je rekao: mislili smo ostati zdravi u bolesnom svijetu. Evo, dok se sjećamo dana obrane Livna, dana pobjede u Livnu, ajmo i mi na jedan način ozdraviti prvo u našim ljudskim odnosima, ozdraviti mi od zavisti, pohlepe, egoizma i sebičnosti, kako bi ozdravio i naš svijet. Pomolit ćemo se za sve pokojne branitelje, ne samo grada Livna, nego svih naših branitelja i Hrvatske i naše domovine Bosne i Hercegovine i svih žrtava iz proteklog Domovinskog rata. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetome. Svim našim braniteljima, svim žrtvama Domovinskog rata, pokoj vječni daruj im, Gospodine. Počivali u miru Božjem. Gospodin s vama, blagoslovio i sačuvao nas svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Grad Livno ove godine zbog poznatih okolnosti na nešto drugačiji način proslavlja ovu značajnu obljetnicu, ali sigurno da je ono što je u prvom planu da uvijek moramo izraziti zahvalnost svima onima koji su na bilo koji način sudjelovali u obrani Livna i Livanjskog kraja. Posebno se želim zahvaliti obiteljima poginulih branitelja i na današnji dan, na 28. obljetnicu obrane Livna i Livanjskog kraja, upućujem iskrene čestitke svim Livnjacima i Livanjkama uz poziv da čuvamo stečeno dostojanstvo i da se uzajamno poštujemo. Danas u ovom vremenu posebnih mjera mi se prisjećamo svih onih koji su dali svoj život braneći svoj dom i gradeći bolju budućnost za sve nas. Stoga i spomen, i sjećanje, i molitva, i zahvalnost prema žrtvi, i prema svima onima koji su svojom hrabrošću utkali i dali svoj život za našu slobodu je naša zapravo trajna obveza, a i obveza svih budućih generacija. Naša obveza je i u ovom vremenu trajno nastaviti i dosljedno na ostvarenju ustavne jednakopravnosti hrvatskog naroda sa druga dva naroda u Bosni i Hercegovini. Evo, kako ste rekli da je 28. obljetnica, mi se prisjećamo i tužnih i teških vremena, ali i ponosnih vremena, stoga ovom prilikom želim svim braniteljima, svim udrugama proisteklih iz Domovinskog rata, kao i svim stanovnicima grada Livna čestitati 28. dane obrane Livna sa željom da u nekim drugim vremenima, nadam se, bude bolje za sve nas, a i za obilježavanje ovih obljetnica. Danas smo se ovdje okupili da obilježimo 28. obljetnicu odbrane Livna, dana ponosa i slave koji se uvijek svi rado sjećamo, dan koji je bio možda ključan za odbranu kako prostora Bosne i Hercegovine, tako i prostora Republike Hrvatske. Dan kad je po prvi puta slomljena Mladićeva JNA i srpsko-četnička armija, tako da ove dane jednostavno, bez obzira na ovo vrijeme korone, mi smo obavezni i dužni poštivati, dati prigodu i počast na kraju svim poginulim u tim danima u Domovinskom ratu.
U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. U Gospodina ja se uzdam, u njegovu se uzdam riječ. U Gospodina ja se uzdam, u njegovu se uzdam riječ. Iz dubine vapijem tebi, Gospodine, Gospodine, čuj glas moj, neka pazi uho tvoje na glas moga vapaja. U Gospodina ja se uzdam, u njegovu se uzdam riječ. Pokoj vječni daruj im, Gospodine. Ponesite ih pred lice Svevišnjega. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Gospodine, usliši molitvu moju. Gospodin s vama. Pomolimo se, Bože, stvoritelju, otkupitelju svih vjernih, dušama slugu naših branitelja, udijeli otpuštenje sviju grijeha, neka im pobožne prošnje izmole oproštenje, koji su uvijek željeli, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Pokoj vječni daruj im, Gospodine. Počivali u miru Božjem. I sve vas blagoslovio svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru. Sudionik sam tog 23. prije 28 godina kad smo porazili JNA, tu Kninski korpus koji se poslije toga nikad više nije oporavio. Tu smo izvojali jednu pobjedu koja je stvarno dominantna. Oni su imali cilj presjeći tu, izići na Vaganj, prvorazredni cilj. Znači, mi smo jedan kotačić u Livanjskoj obrani koji je odradio svoj posao. Prije 28 godina smo pokazali junaštvo, hrabrost, požrtvovnost i poniznost. 9 naših suboraca je taj dan poginulo u samoj borbi, 36 nas je bilo ranjeno. Oni su imali kudikamo veće gubitke, oko 60 su mrtvi po našim saznanjima i svemu. Znači, taj dan, cijeli dan je bila borba. Oni su nas probili, bili sa 400 metara do popodnevnih sati, mi smo to vratili sve. Zarobili smo tank, uništili smo tank, uništili smo transporter, zarobili smo kamione, zarobili smo nešto njihove vojske. Tako da je to jedna svjetla točka u odbrani Herceg Bosne i Bosne i Hercegovine i pomoći Republike Hrvatske, da su nam izišli na Vaganj da bi tukli Sinj i Split. Tako da smo mi dali jedan doprinos, kao i mnogi drugi što su ga dali u odbrani ovih naših prostora.
ovi lipi, prekrasni prostora za koje su naši didovi umirali, a mi smo nastavili, samo smo mi nakon 2 izgubljena rata, ovaj 3. dobili, hvala Bogu. I Hrvati su ostali na ovome terenu. Ja se nadam da će ostati. Evo, pokazujemo tu sa ovim memorialnim centrom koji smo izgradili, dovršavamo ga. Sad smo započeli izgradnju spomen doma hrvatskih snaga, znači simbola zajedništva, simbola pobjede tu u Rujanima. Jedan dio je već završen, ostatak nastavlja se, tako da mogu biti sritan i zadovoljan da su ljudi koji su ovo branili nastavili raditi na dobrobiti hrvatskog naroda i hrvatskog čovjeka. Dragi prijatelji, branitelji, braniteljice, linjaci i livanjke, od sve srca želim vam čestitati na naši dan. Prisjetimo se tog dana 23. travnja, prije 28 godina. Četničke horde pokušali su slomiti hrvatsko Livno, vođeni suludim idejama zlih aždaja, a to su Mladić i Lisica. I urušili su tenkovima u stvaranju Velike Srbije. Naišli su na spremnu i odličnu obranu naših vojnika. Sveti Jure je tog dana majetkom ubio tenk, nije imao mač, nije bila aždaja, nije bio zmaj. Taj naš sveti mučnik spasio tog dana Livno, Livanjski kraj, jako puno Livnjaka. Nažalost, imali smo i tog dana poginulih branitelja. Zahvaljujem se ovim putem njihovim majkama i očevima, djeci, supružnicima, braći i sestrama. Oni su dali najviše, dali su svoje najvoljenije za uživanje ovog dana što imamo, a to je stvaranje lijepe naše Republike Hrvatske. Svi smo bili u istoj situaciji pogibeljnoj od vatrene sile koja nam je prijetila tog dana. Možemo samo zahvaliti paljem svijeća našim poginulim hrvatskim braniteljima. Tu se Hrvatska obranila i razvija svaki san četničkih snova. Želimo od sve srca na današnji dan da provedete s obitelji uz molitvu. Voli vas se vaš Marija iz Osijeka. Do skorog viđenja kad prođe ova pandemija. Drago mi je da ćemo se puno vidjeti, družiti, slaviti i uživati našu slobodu.
Živi bili. Pozdrav iz Osijeka.